pametan si, zar ne? Ima ih pun džep. Tko bi rekao da je takav svestrani dinosaur? On pjeva i pleše za djecu. Možete mi se smijati, ali ako se Pablu sviđa ta koreografija kao i djeci, onda je sigurno dobro. Osim toga, ako se Ludmila i njeni prijatelji ne žele naći da bi radili, sad znamo da uvijek možemo živjeti kao animatori na dječjim zabavama. Nikad nisam vidjela tako simpatičnog dinosaura. A još ti nisam ni pokazao posebni ples. Čekaj da ustanem. 1, 2... Fran, nije li vrijeme za naše sate joge? Idemo! O, da. Odlazite? Da, već kasnimo, hajde! Vidimo se! Stvarno si dobar. Da. Da? I blesav također. Hvala ti što si to učinio za mog brata. A nije to ništa. Javi ako trebaš bilo šta drugo. Ima netko s kime te želim upoznati. Upoznati me sada? Da. Ali nije li malo pre rano da upoznajem tvog oca? Tako si smiješan. Maksi, ovo je Arni, moj dečko. Arni, ovo je Maksi, dinosaur. Dečko,